Veliki pozdrav svima, evo jedan jako zanimljiv video, ovo je već treći pogodak u kripto istrazi, 3 od 3 imamo ove godine, 30. sječnja bio je video u rubrici za članove kripto istraga, najavio sam ovaj projekt, pokazao sam da ulažem u njega, moj target je bio uzeti 50% profita kad se dogodi, danas je dogodilo i više od 50%, međutim ja sam uzeo točno 50%, tako da na onome smo bili puta 3, na ovome drugo smo, smo isto u plusu, evo ovaj treći projekt, s ovim sam zaključio pa ću ga ovdje i podijeliti javno o čemu se radi i zašto je danas eksplodirao i koja je to bila mega objava danas što se to dogodilo sa ovim projektom da je danas u jedan dan samo išao 70 posto gore pogledajte danas sa 056 dotaknuo je 01 Uglavnom velika velika kineska kompanija ja sam i prije koliko prije dva tjedna sam o tome pričao u sučelju za članove koje stvari vuku, koje poteze vuku, nevjerojatne stvari i danas su objavili mega vijest i ova današnja vijest je utjecala na cijelu ova vijest je danas krenula pažnju cijeloj kripto zajednici na njih, samo od 200 milijuna dolara market cap u ovom trenutku imaju, a ono što su oni danas najavili da će oni odraditi je nešto nevjerojatno i već sam o tom pričao. Znači, oni će napraviti SIM karticu na blockchainu za jednu od najvećih kineskih uh, teleoperatera, kompanija koja ima, uh, koja ima korisnika u Kini 380 miliona, tako nešto, više nego recimo što cijela Amerika ima stanovnika. E, ova kompanija će za njih, će za njih napraviti SIM karticu na blockchainu na kojem ćete vi moći čuvati svoje tajne riječi, NFT-eve, jedna stvar, nevratna tehnologija i evo, drago mi je da smo ovaj, prije, prije dva tjedna da smo ovo nanjušili, svi vi koji ste ušli na vrijeme u ovaj projekt, svi vi koji ste članovi kanala i koji imate otključana sva videa, imali ste tad priliku ispratiti i evo, u ovom trenutku su vam se svima aktivirali orderi, uzeli ste 50% čisti profit u samo dva tjedna, želim vam čestitati od srca, spremam nove kripto istrage, tako da ako niste u sa u kanal otključajte sav sadržaj jer evo ove godine nismo falili i nadam se da ćemo nastaviti u tom tonu. I ne radi se samo o, o tome da ja objavljujem tamo što kupujem, što istražujem, nego ima i još dodatnih vijesti koje ne objavljujem ovdje e, public, tako da svak, svaki dan update, nove informacije, nova videa, svašta ćete tamo pronaći, zaista simbolična cijena i eto, bit će mi čast da mi se pridružite i tamo. Vidimo se uskoro.